3000 gledatelja na tribinama Hitrec Kacija na dekor je to kojeg se ne bi posramili ni prvoligaški seniorski susreti. Igrači Dinama i Hajduka okupljenima su pokazali zašto su baš oni u finalu. Gosti iz Splita u vodstvu od 1-0 bili su gotovo cijeli susret, no 15 minuta prije kraja Modre u igru vratio pogodak Mislava Komorskog, inače najboljeg igrača turnira. Ovaj put sam bio ja, mogao je biti bilo ko drugi. Mislim da je to zasluga cijele momčadi, na kraju smo izvukli. Uslijedili su 11 tercija, nakon 5 točnih izvođenja, na red je došao strelac Hajdukovog pogotka Vuković, no Dinamo vratar Zelenika obranio je, a nakon toga i sam je postigao pogodak za potvrdu Dinamova 8. naslova na ovom turniru. Mladi je golman kući otišao i s nagradom za najboljeg vratara turnira. Je li bilo treme pred zagrebačkom publikom? Nije bilo toliko treme, možda malo u početku utakmice, ali prve 2-3 lopte kad dobijete sigurnost, sve normalno. Na ovom međunarodnom turniru na kojem su pravo nastupa imali kadeti i ulazni juniori, treće mjesto osvojili su igrači Villareala koji su nakon penala pobijedili moskovski Lokomotiv. Zagrebačka je publika tako ovih dana uistinu uživala u zanimljivom nogometu mladih snaga.